Zimsku razidbu ljašćaka, odnosno lijeske, obavljamo na kraju zime, otprilike kada je ostalo voće. Kod lijeske, za razliku od ostalog voća, već u toku zime se pojavljuju muški cvjetovi, muške rese, a na istom mjestu ženski cvijet koji je vrlo mali rastom i ima crvenu boju, pojavit će se negdje u maju, ponekad čak i u junu. Lijeska rađa isključivo na dvogodišnjim i starijim granama, tako da uvijek uklanjamo sve ove prošlogodišnje izdanke, a njih bude jako puno, i ostavljaju se eventualno jedan ili dva koji će zamijeniti starije grane. Znači, ovakve izdanke treba sjeći skroz pri zemlji. Evo, ja sam isjekao sve ove izdanke, ostavit ću ovaj jedan koji već počinje da pušta bočne grane, i da bi stimulisali stvaranje bočnih grana, a to su u stvari rodne grane, uvijek ovaj izdanak prekraćujemo. Evo, ja sam iz ovog mog žbuna uklonio sve prošlogodišnje izdanke, ostavio sam praktično dva izdanka. Inače, u žbunu treba praktikovati da se ostavi 5 do 6 grana kako bi žbun bio što prozračniji i mogućnost krošnje bude osvjetljena sa svih strana bila što veća. Uvijek treba nastojati da ova grana bude u obliku takozvane riblje kosti. Znači, imamo grananje na obe strane, i eventualno ukoliko i ovih grana ima previše, uklanjamo ove grane koje rastu u unutrašnjost krošnje. Znači, inače ne treba ostaviti previše ovih bočnih grana, i bolje je ostaviti ove koje idu van krošnje, jer ako sve ostavimo, plodovi će biti ipak sitniji, a na ovaj način dobit ćemo manje plodova, ali će oni biti krupniji. Evo, ovdje imamo 2 godine staru granu, izdanak, i ja ću nju sada prekrati na visinu od oko 1,5 metara. Na ovaj način stimulišemo pojavu bočnih grana koje će u stvari i donijeti rod. Evo, vidite, na ovoj najdonjoj grani već imamo ove zimske cvjetove rese. Znači, ovdje će se pojaviti i ženski cvijet, i vjetar će ih oprašiti. Takav slučaj je i ovdje. I ovu granu i ovu stabljiku sam ja presjekao, jer evo, na bočnoj grani koja ide prema vani i koja je konstantno osvjetljena u toku dana, ove godine se može očekivati rod, jer su se već tokom zime stvorili muški cvjetovi. Bočne grane također ne treba puštati da idu previše u vis, i dovoljno je 30 cm dužine, tako da ih na pogodnom mjestu, na vanjski pupoljak, jednostavno prekratimo. Inače, treba težiti da unutrašnjost krošnje bude što bolje osvjetljena, pa pored ovog uklanjanja grančica bočnih koje idu u unutrašnjost krošnje, ove grane se, odnosno stabljike, mogu i mehanički ovako poviti, tako da se na neki način napravi lepeza, jer u tom slučaju sunčeva svjetlost prodire u sve dijelove krošnje, odnosno ovog žbuna lješnika.